Hrvatska je od ljeta u europskom tečajnom mehanizmu, a ulazak u eurozonu očekuje se za 3 do 5 godina. Donijet će to brojne promjene, pa i vezano za ulaganja mirovinskih fondova. Sama tema, znači o ulasku Republike Hrvatske u eurozonu iz perspektive mirovinskih fondova mora započeti sa zakonskim ograničenjima koja se tiču valutne izloženosti, u ovom slučaju obveznih mirovinskih fondova, pa tako podsjećamo i Zakona o mirovinskim fondovima. Trenutno imamo propisano znači, da imovina, odnosno neto imovina mirovinskih fondova po kategorijama mora biti uložena na sljedeći način u valutu, znači u kojoj se isplaćuju mirovine. Ono što je u pogledu regulative ključno je da što prije uvedemo euro kako bi se eliminirao takozvani valutni rizik. Naime, obaveze mirovinskih fondova su u kunama. Tako da su oni ograničeni u pogledu plasmana tih kuna dalje. Oni ne mogu sad te kune sve plasirati u euro ili u dolar i tako dalje. Kada uvedemo euro, te problem valutnog rizika nestaje i da tako kažem cijeli svijet postaje potencijalno mjesto za ulaganje naših budućih mirovina. A što se tiče same internacionalizacije portfelja, rekao bih da je ona već u većoj mjeri u tijeku, pogotovo u posljednje 2 godine, kada smo u fondovima kategorije C na razini Mirexa, odnosno prosjeka svih mirovinskih društava, povećali udio strane imovine za 4%, u kategoriji B za 5% i u kategoriji A za čak 10%. Taj će se proces i nastaviti jer imovina fondova polako prerasta domaće tržište kapitala. Imovina obveznih mirovinskih fondova je u periodu od 2010. narasla za 216%, dok je BDP kumulativno narasao za 11%. Tržišna kapitalizacija Crobex indeksa pala je za 29%, dok je nominalni iznos obveznica Republike Hrvatske narastao za 175%. Zbog pristupanja eurozoni ne treba strahovati od odljeva kapitala iz zemlje. Kad Hrvatska jednog dana bude eurozemlja, onda će mirovinski fondovi strani, ne samo mirovinski fondovi, nego institucionalni investitori općenito, lakše i jednostavnije ulagati u Hrvatsku. Tako da očekujemo da će se ti trendovi više nego kompenzirati u korist ulaska kapitala u Hrvatsku. Hrvatsko tržište će mirovincima uvijek biti interesantno i tržište koje najbolje poznaju. I to je jedna prilika da se kroz razvoj toga tržišta, sada obveznice smo apsolvirali, ajmo sad pričati o drugim elementima ulaganja, da se kroz razvoj toga tržišta ekstrahira najveća vrijednost. Kako za kompanije, tako i za mirovinske osiguranike. Treba uzeti u obzir da mirovinski fondovi zapravo ulažu imovinu svojih članova koji zapravo dobivaju, ajmo reći, plaću iz tog gospodarstva, tako da je nama isto tako svakako u interesu da to gospodarstvo prosperira, odnosno da se i u to gospodarstvo ulaže i da stvara nova radna mjesta koja će onda stvoriti tu dodatnu imovinu koja će se moći disperzirati i ulagati izvan države. S obzirom na pad prinosa na obveznice, na čemu će se temeljiti buduća ulaganja mirovinskih fondova? I ovaj normalnom scenariju priča o obveznicama polako ide svome kraju. Naglašavam, ne govorimo godinu, dvije, potencijala još ima, vjerojatno nije sad iskorištena, ali u srednjoročnoj perspektivi obveznice idu svome kraju i jedini način da se kreira vrijednost u mirovinskim fondovima je diverzifikacija portfelja koja će ići i prema rizičnijim oblicima. Činjenično se povećava udio rizičnih klasa imovine u imovini mirovinskih fondova, ako govorimo o cijelom skupu mirovinskih fondova u Republici Hrvatskoj. Tu primarno mislimo na dioničke pozicije kao i ulaganju u alternativne investicijske fondove. Postoji i ostale prilike koje se mogu otvoriti poput infrastrukturnih ulaganja i na taj način zaista ako se te prilike i otvore, očekujemo da će se dio imovine plasirati i u tom smjeru, a očekujemo naravno od takvih projekata s obzirom da nose i viši rizik da će nositi i viši prinos u odnosu na sam obveznički dio portfelja. Mirovinski fondovi spremni su ulagati u kvalitetne domaće tvrtke, pa se nadaju i izlasku nekih takvih kompanija na tržište kapitala, čega već dulje vrijeme nema. Politika treba naravno zadržati stratešku ulogu i kontrolu, da tako kažem, nad ciljevima strateških poduzeća, o tome nikakve dvojbe. Mi nikad nećemo plasirati dionice Hrvatskih voda na Zagrebačku burzu. Međutim, postoji cijeli niz drugih poduzeća u portfelju države koja bi se mogla poslužiti kao osnova za IPO. Za privatizaciju u Hrvatskoj trebate neku kritičnu količinu javne potpore.
Ako nemate barem djelomičnu javnu potporu, interesne skupine i javnost će srušiti projekt. Toga smo se i nagledali u prošlosti, jel tako? I zato stojimo sa reformom toga sektora već više od 10 godina. Evo recimo vidite primjer Plive, znači prije nego što je ona zapravo bila, ajmo reći, u nekom dispersiranom vlasništvu, nije imala partnera, ona nije imala toliko jaki izvoz kao danas, recimo što ima na američko i na rusko tržište. Pa mi očekujemo i nadamo se da će u srednjem i dužem roku zaista biti novih prilika u tom kontekstu na domaćem tržištu. Smatramo i to dijelom zapravo uvođenja eura, otvaranja našeg tržišta, dok će u konačnici sam vlasnik, odnosno država, procijeniti u kojem trenutku je optimalno ponuditi nešto novo na tržištu. Mi se svi sjećamo da je 2006. i 2007. to su bile zadnje godine kad su veće privatizacije se događale na tržištu i zapravo otvorili jedan priličan prostor ulaganju tada mirovinskih fondova. Očekujemo da bi se nešto slično možda moglo dogoditi u nekom srednjem roku. Ulaskom u eurozonu Hrvatska dijeli sudbinu ostalih država članica. Kako će to utjecati na kreditni rizik? U srednjem i dugom roku je uvođenje eura pozitivno u pogledu smanjenja kreditnog rizika i konvergencije premija rizika. Jel? Tu nema nikakvog spora. Ako bi baš morali odgovoriti na pitanje o tome da li se kreditni rizik povećava ili smanjuje ulaskom u eurozonu, mislim da je odgovor već ponudio Fitch, gdje je zapravo u svojoj posljednjoj reviziji rejtinga, pored neizvjesnosti i otvorenih pitanja do samog ulaska u eurozonu koje su ostavili, rekao da sama činjenica ulaska u eurozonu bi dovela do toga da bi oni zapravo povećali rejting Republike Hrvatske za 2 razine.